Na sajmu InDesign predstavila se i tvrtka Inoterm, specijalizirana za proizvodnju aluminijskih ulaznih vrata za obiteljske kuće i kuće u nizu te poslovne objekte. Ovaj je brend na hrvatskom tržištu prisutan od 2007. a tijekom godina poslovanja postao je jedna od vodećih europskih robnih marki na području proizvodnje ekskluzivnih ulaznih vrata. Stoga i ne čudi veliko zanimanje posjetitelja Zagrebačkog sajma za proizvode koji životnom prostoru daju prepoznatljivu notu osobnosti. Brojne su prednosti aluminijskih ulaznih vrata. Aluminij je lagan i čvrst materijal dugog vijeka trajanja, otporan na koroziju i jednostavan za održavanje, koji osigurava iznimnu zvučnu i toplinsku izolaciju. U ponudi tvrtke Inoterm su programi Select i Exclusive sa više od 400 različitih modela ulaznih vrata, koja se u potpunosti mogu prilagoditi željama i izgledu doma klijenata, uz mogućnost izrade potpuno unikatnih i individualiziranih modela. Spomenimo još jedan zanimljiv proizvod u ponudi tvrtke Inoterm, InoKey, čitač otisaka prstiju, uređaj za otključavanje vrata pomoću otiska prsta, koji klijentima garantira sigurnost na najvišoj razini, uz vrlo jednostavnu upotrebu. Dvadeset godina tradicije izrade vrata s proizvodnjom više od 24.000 komada aluminijskih vrata godišnje, upravljanje svim proizvodnim fazama, fleksibilnost proizvodnje te najviša razina kvalitete. Odlike su poslovanja tvrtke Inoterm, što su bez sumnje prepoznali i posjetitelji ovogodišnjeg sajma InDesign.